iz Katekizma Katoličke crkve, broj 478. Isus nas je poznavao i ljubio, sve i svakog pojedinog, za vrijeme svog života, u svojoj smrtnoj borbi i u svojoj muci, i za svakoga se od nas predao. Sin Božji me je ljubio i predao samoga sebe za mene, piše u poslanici Galaćanima. Sve nas je ljubio ljudskim srcem. Zato sveto srce Isusovo, probodeno radi naših grijeha i poradi našega spasenja, uzima se kao glavni pokazatelj i znamen one ljubavi kojom božanski otkupitelj stalno ljubi vječnog Oca i sve ljude. Srce je postalo simbolom uzvišene Kristove ljubavi, uglavnom u europskoj civilizaciji. Čak i u Bibliji srce se smatra više sjedištem znanja nego li ljubavi. Svi mi vjernici znamo vrijednost srca Isusova. Ono je bilo darivano od vječnog Oca za nas, da nas otkupi od grijeha. Ono je bilo probodeno za nas na križu, da nas iscijeli i okupa u svojoj svetoj kupelji za vječni život. To presveto srce mora uvijek kucati u nama. Isus na križu, njegovo srce probodeno je zbog ljubavi prema ljudima. To je jasan odgovor. Riječi su ovdje suvišne. Odgovor na pitanje o vrijednosti stvari i osoba. U srcu svoga sina darovao nam je Bog Otac neizmjerno blago ljubavi, milosrđa i pažnje. Tko neće ljubiti to probodeno srce? Upitala je jedna duša molitve. Tko ne bi ljubav ljubavlju uzvratio? Tko ne bi prigrlio tako čisto srce? Mi koji smo od mesa, mi ćemo ljubav uzvratiti ljubavlju. Mi ćemo prigrliti našeg ranjenika, kojemu su bezbožnici proboli ruke, noge, prsa i srce. Da bismo taj jezik ljubavi razumjeli i shvatili što je ljudsko srce, a što je Kristovo srce i Božja ljubav, moramo vjerovati i biti ponizni. Sveti Augustin predivno piše: Gospodine, Ti si nas stvorio da budemo Tvoji i naše je srce nemirno dok se ne smiri u Tebi.